Jelena Grgić rođena je 2000. godine i odlična je učenica 4. razreda Dugoreške gimnazije. Dugogodišnja je članica odbojkaškog kluba Plavi zmaj na poziciji libero. Svoje školske i sportske obveze odlično usklađuje, a dokaz tome su i vrhunski rezultati u protekloj sezoni. Prepoznali su njen trud i rad u kadetskoj reprezentaciji Hrvatske, s kojima je nastupila na MEMSA prvenstvu u Mađarskoj i kvalifikacijama za odlazak na Europsko prvenstvo u Rovinju. Poziv za reprezentaciju dobila je i u juniorskoj kategoriji U18, gdje je na poziv izbornika Lovrinova uvrštena u konačan popis za MEMSA turnir u Mariboru. Naglasimo samo da je ovo najveći uspjeh odbojkašica u Karlovačkoj županiji. Kao članica Plavog zmaja osvojila je prvo mjesto u drugoj odbojkaškoj ligi Centar skupina Zapad, te time ostvarivši direktan plasman u prvu B odbojkašku ligu. Utakmica je bila stvarno napeta, do zadnjeg poena se nije znalo ko će odnesti pobjedu. Igralo se čak do 35 poena, što je danas rijetko. Te onda kada smo dobili tu utakmicu, to je bilo stvarno oduševljenje, sreća, radost, sve. Na kadetskom i juniorskom prvenstvu Karlovačke županije uvjerljivo su prve. Četvrte pak na juniorskom i kadetskom prvenstvu regije Centar i druge na kupu Karlovačke županije. Ponosna je vlasnica priznanja za najbolju obrambenu igračicu kadetskog prvenstva Karlovačke županije. Drugu godinu zaredom prepoznaju je i u športskoj zajednici grada Duge Rese. Ova nagrada mi puno znači jer pokazuje svima da radom i trudom možeš dobiti priznanje koje zaslužuješ. Također smatram da su trener i moja ekipa velikim dijelom zaslužni za ovo postignuće, jer bez njih ovo ne bi bilo moguće, ipak je ovo timski sport. A kakvi su planovi ove dugoreške maturantice koja će uskoro promijeniti grad zbog daljnjeg obrazovanja? Pa upisati fakultet i trenirati negdje gdje mi je bliže. Nažalost neću moći ovdje nastaviti, ali definitivno imam planova u drugim klubovima. Još ćemo vidjeti kako će se to razviti. Ponuda ima, moram samo odlučiti gdje ću. Ostaje nam Jeleni poželjeti još puno sportskih i životnih uspjeha.